Dobar dan i dobrodošli. Danas jednostavan primjer linearne perspektive s jednim očištem. Gledajmo, a poslije ćemo malo analizirati da nam bude jasnije što se tu u stvari desilo. Jednostavan primjer kuće koju ću nacrtati u 60 sekundi. Kako sam crtao kuću? Povukao sam ravnu liniju, to je horizont ili obzor. Predstavlja ono što je u visini očiju. Na liniji horizonta označio sam očište, stavio sam mali x i kod linearne perspektive s jednim očištem u biti je vrlo jednostavno. Kad god nismo sigurni kuda bi povukli neku dugačku liniju, povučemo je prema očištu. Mogu započeti tako da nacrtam kvadrat i na njemu trokut. Iz svih kuteva povlačim linije prema očištu. Djeluje nam kao da su nastale dugačke plohe koje vode prema očištu, vode u nedogled, toliko su daleko da ih više ne vidimo, one se gube u toj točki. Te dugačke plohe na neki način moram, pod navodnicima, završiti. Gledajmo kako. Ova zelena linija mora dobiti svoj usporedni par. Unutar dvije crvene linije koje vode prema očištu povlačim još jednu liniju. U biti preslikat ću ovu prvu liniju, samo će ona biti manja jer je moram pod navodnicima stisnuti između ovih crvenih linija. Te linije moraju biti usporedne i u biti kad pogledamo sve tri okomite crte koje vidimo na kući su usporedne. Kada bi povukao crte do kraja papira još bi to bolje vidjeli. Uvijek su jednako udaljene, nikad se ne bi srele. To su usporedne linije. Gledajmo sada kosu crtu krova. S njenih krajeva povukao sam linije prema očištu, nastala je duga ploha ili ravnina koju pod navodnicima završavam, tako da prenesem isto takvu kosu liniju unutar ove dvije duge linije koje vode prema očištu. I te dvije kose crte krova su usporedne. Malo ću ih okrenuti da nam bude jasnije. Moja omiljena usporedba je pruga. Tako kao što tračnice imaju uvijek istu udaljenost, tako i usporedne linije imaju uvijek istu udaljenost i to nastojimo postići kad radimo primjere linearne perspektive. I na taj način smo složili jednostavan primjer koji nam djeluje trodimenzionalno jer smo koristili principe linearne perspektive s jednim očištem. Probajte. I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!